Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša Tuzlanskog kantona između ostalog vodi sistem za praćenje kvalitete zraka. Imaju 5 fiksnih mjernih stanica i jednu mobilnu. U Tuzli se nalaze 3 fiksne mjerne stanice i po jedna u Lukavcu i Živinicama. Mobilna stanica je trenutno u Kladnju. Mobilna stanica je do prošlog mjeseca, do 16.8. bila u dobro istoku po planu. Međutim, nakon ovih požara koji se desili u Kladnju, prije svega je bio požar na deponiji otpada, a zatim je bio požar i na Konjuhu u zaštićenom pejzažu u blizini Muške vode. Mi smo dobili zaključak od kantonalnog štaba civilnog zaštita da u saradnji sa općinskom upravom u Kladnju izdogovaramo da ta stanica se postavi u Kladnju i ona je znači od 16.8. u Kladnju i mjeri parametre zagađujućih materija u zraku. Ovo su emisione stanice koje se ne nalaze na izvoru zagađivača, već na neutralnom mjestu gdje mjeri zrak onakav kakav dođe do građana. Mobilna mjerna stanica za kvalitet zraka postavljena je u centru u okviru javnog komunalnog preduzeća Kladanj. Do sada nije pokazala zabrinjavajuće vrijednosti. Što se tiče stanja kvaliteta zraka u Kladnju na osnovu ove naše stanice, mi imamo situaciju da je trenutno u Kladnju situacija uobičajena. Inače, Kladanj nema nekih većih zagađenja, pogotovo ne ljeti, tako da mi imamo po osnovu sumpor dioksida, azot dioksida i prašine u Kladnju situaciju koja je u okviru graničnih vrijednosti. Zimi bude perioda kada su vrijednosti sumpor dioksida i prašine veće od uobičajenih, ali ljeti nema ovakvog zagađenja. To ipak ne znači da je zrak u potpunosti čist, jer uređaj ne mjeri sve čestice koje udišemo, već samo osnovne parametre.